Pozdrav, ovdje nam je inspektor Dorijan. Danas na pregledu imamo Audi A1 iz 2016. godine sa 168.000 km. Auto pokreće 1.4 benzinski motor, iz uvoza je, trenutni vlasnik je drugi. Većina servisa je rađena u ovlaštenom servisu. Također dolazi sa dodatnim setom kotača i kompletno je pregledano sa uređajem koji mjeri debljinu laka, odnosno mikrone, što ćemo mi u praksi pokazati. Što se tiče opreme na prednjem dijelu, ksenon farovi, svjetla za maglu, parking senzori, sve u odličnom stanju, vidljiva su samo sitna oštećenja od kamenčića, ništa prestrašno, ovako je sve jako uredno. Također aluminijske felge sa ljetnim gumama. Na lijevoj strani također sve uredno, nema nikakvih obrbotina, niti oštećenja većih. Na stražnjem dijelu nalaze se parking senzori, isto sve u potpunosti uredno, kao i na desnoj strani. Što se tiče same unutrašnjosti vozila, nema nigdje nikakvih ogrebotina, sve je jako očuvano, nigdje nije ništa izgrebano. Također, stražnja klupa je preklopna. Sjedala su miješana, znači koža i tkanina. Naravno, Isofix. Sve u odličnom stanju, sve jako očuvano. Električni podizači za sva četiri stakla, električno podešavanje retrovizora, sjedala podesiva po visini, automatsko paljenje svjetla. Kožni volan, tempomat, također navigacija, automatski klima uređaj, grijanje sjedala, mehanički mjenjač sa 6 brzina, naslon za ruku, sve u odličnom stanju, jako očuvano. S obzirom na samo godište auta, moguće ga je financirati isključivo gotovinom u punom iznosu, ali to nije neki veliki potrošač. Odličan je za grada, čak i za neka veća putovanja. Dosta je atraktivan s obzirom na boju, tako da svakako se isplati doći pogledati. Hvala vam na gledanju i lijep pozdrav!